Dobar dan, poštovani gledatelji. Pratite ZIP. Jedini ljudi koji imaju dulje praznike od školaraca, saborski zastupnici, vratili su se u svoje klupe. Nakon mjesec dana odmora, prvo na repertoaru bilo je višesatno aktualno prije podne, tijekom kojeg su premijer Andrej Plenković i članovi njegove vlade odgovarali na 41 zastupničko pitanje. Na početku aktualnog prijepodneva bilo je riječi o snažnom potresu koji je 29. prosinca najviše pogodio Sisačko-moslavačku županiju. Ministar Horvat kazao je kako je prijavljena šteta na više od 42 tisuće objekata, a statičari su za sad pregledali njih 20 tisuća. Premijer Plenković naglasio je kako je na potresom pogođenom području dostavljeno 555 kućica i kontejnera, te kako će do početka veljače biti udovoljeno svim potrebama. Nije moglo proći bez spominjanja Sisačko-moslavačkog župana Ive Žinića, koji se našao u središtu afere oko državne kuće u kojoj živi. Ispod radara vam promiče i gospodin Žinić, aktualni župan i šef HDZ-a Sisačko-moslavački. Iako gospodin Žinić mjesečno zarađuje 18.000 kuna, iako su oni njegovi članovi, obitelji, vlasnici još 4 nekretnina, 3 u Glini, 1 u Petrinji, država ga stambeno zbrinjava po cijeni od 100 kuna. Gospodine predsjedniče vlade, sve ovo skupa govori i ukazuje na to da ili nemate tako istančane radare kao što se hvalite, ili uvodite praksu da za odgovorne dužnosti u državi predlažete HDZ-ovce sklone protuzakonitom djelovanju. Premijer je odgovorio kako nedodirljivih što se tiče korupcije nema. Tomislav Tomašević imao za premijera, kako je sam rekao, jedno direktno pitanje. Zanima me da li vi smatrate da Hrvatska država pripada HDZ-u. Zašto vas to pitam? Prvo vidimo na predsjedništvu HDZ-a da kritike od strane nas u oporbi na račun HDZ-a vidite kao rušenje države. Da kritike o odgovoru države nakon potresa vidite kao nekakvo demontiranje države, čime nas zapravo kvalificirate kao državne neprijatelje, a medije koji kritički izvještavaju o posljeratnoj obnovi na Baniji, a ne na Banovini, kao podrivatelje temelja državnosti. Ja sam malo više od vas očekivao, a ne ove neke trivialne pitalice koje pabirčite po medijima. Moram priznat da niste mi baš na razini trenutka. Što se tiče komentara i političkog govora kojeg mi svi skupa izgovaramo u javnosti, ja stojim iza svega onoga što sam rekao. To što vi ste u stanju u Saboru izgovoriti, čujem da je nešto bilo u HDZ-u, je dosta pretenciozno. Ste vi možda bili ukopčani na Zoom pa ste slušali ko je šta govorio? Ili poklanjate povjerenje nečijoj interpretaciji cijele rasprave? Ja ne znam o čemu vaša politička stranka koja je nastala kao neki pokret manje više u gradu Zagrebu protiv Milana Bandića ili kao bivše članove nevladine udruge GONG i ne znam još kulturne aktiviste, što ste već, o čemu vi raspravljate na vašim sastancima? Što mislite da političke stranke trebaju raditi? Da li kad kažete da je neka aktualna politička situacija ili tema, očekujete da ljudi koji su saborski zastupnici, članovi vlade, čelnici na nekoj lokalnoj razini županijskoj trebaju malo raspraviti aktualnu situaciju ili ne? Je li to normalno? Ja mislim da je. Arsen Bauk dotaknuo se pravomoćnih i nepravomoćnih presuda HDZ-ovih dužnosnika u Požeško-slavonskoj županiji. Plenković me uzvratio kako i oni imaju što začistiti u svojim redovima, a rasprava se iz sabornice preselila na košarkaški teren. Za sad samo riječima. Ali meni je drago da mi nastavljamo našu sportsku raspravu u nedostatku vašega kolege Marasa, za kojeg se nadam da ćete kao glavna oporbena stranka biti dovoljno hrabri da ga kandidirate za gradonačelnika, budući da vas je gospodin Tomašević otkantao. Fak ste dobili, doviđenja. Niste dovoljno atraktivni da dobijate povjerenje. Možda ipak gospodin Maras, koji meni fali u ovoj saborskoj raspravi, bude kandidat. Ali to ćemo još vidjeti. U svakom slučaju, gospodine Bauk, imate i vi što čistiti. Ono što mi radimo, radimo sustavno. Ono što znamo unaprijed eliminiramo. Ono što saznamo kasnije rješavamo. I tako će biti.
A što je najvažnije, unatoč svim zahtjevnim okolnostima, mi smo vas pobijedili 25 razlika, ovo moram radi basketa i vremena kad ste vi bili sudac, a ja igrač, 25 razlike je puno. Mostovog Nikolu Grmoju zasmetalo što Plenković nije ponudio konkretne odgovore na zastupnička pitanja. Niste danas, nažalost, odgovorili na pitanja mojih prethodnika iz oporbe, ljudi koji su vam postavljali pitanja. Odgovarali ste na ona pitanja koja su unaprijed pripremljena iz redova vladajuće koalicije. Ja sam odgovarao na ova pisma i, ja bih rekao, poruke čitatelja danas. Na njih sam odgovarao, a nisam znao šta će me čitatelji pitati. Tako da to nije bilo unaprijed dogovoreno, ali to isto treba ponoviti, to isto treba znati. Puno pitanja, malo odgovora. Tako je prošlo i ovo aktualno prijepodne. U posljednje 24 sata u Hrvatskoj je zabilježeno 520 novih slučajeva zaraze koronavirusom, a umrlo je 29 osoba. Izvijestio je to Nacionalni stožer civilne zaštite. Testirano je 6259 osoba. Trenutno je 1713 pacijenata na bolničkom liječenju. Od toga na respiratoru njih 149. Broj aktivnih slučajeva u Hrvatskoj danas je ukupno 3084. U samoizolaciji je trenutno 15.989 osoba. Otkako je krajem veljače prošle godine zabilježen prvi slučaj zaraze u Hrvatskoj, do danas ukupno je zabilježeno 225.648 osoba zaraženih novim koronavirusom, od kojih su 4.684 osobe umrle. Čuli smo kakva je situacija po pitanju koronavirusa na nacionalnoj razini, a kakvo je stanje u Zagrebu reći će nam naša gošća iz Nastavnog zavoda za javno zdravstvo Cecilija Rotim, koju pozdravljam u studiju. Dobrodošli. Hvala vam, dobro večer vama i svim vašim gledateljima. Pa kakva je situacija u Zagrebu u protekla 24 sata? Prema brojkama, znači pokazateljima Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, u gradu Zagrebu je 96 novih slučajeva. U našem zavodu za javno zdravstvo, znači našem labosu mikrobiološkom, je jučer testirano 804 uzorka i od toga je bilo 99 pozitivnih osoba. Postoji li nekakvo središte širenja zaraze ili se radi o izoliranim slučajevima? Pa ne bih rekla da imamo nekakva nova žarišta. U biti većina tih osoba je COVID, već su kontakt COVID osoba, odnosno to su osobe koje su iz samoizolacije i oni su se pozitivizirali. Nešto malo je novih osoba, odnosno nepoznate epidemiološke anamneze, ali oni u razgovoru s našim epidemiolozima će zasigurno naći trag gdje su se zarazili. Navode li zaraženi pacijenti svoje kontakte? Pa imali smo jedan negativan trend u jesen, možemo reći, gdje su nam osobe krile svoje kontakte, ali sada možemo reći da je nekako pozitivna atmosfera i da osobe više ne kriju svoje kontakte, nego nam kažu s kim su bili zadnjih 48 sati otkad im se razvili prvi simptomi. Kakva je trend širenja zaraze proteklih tjedana? Protekli tjedan na većinu imamo osobe koje su se pozitivizirale u samoizolaciji, znači oni su bili već od prije u kontaktu sa COVID osobama. Nešto malo je osoba koje su negativne epidemiološke anamneze i imamo jedan brojka koja se uvijek vrti oko domova za starije osobe gdje nalazimo nove, ajmo reći, pozitivne osobe. U biti to su isto osobe koje su bili u kontaktu sa korisnicima istih tih domova. A što se tiče trenda testiranja, znamo da se za praznike manje testiralo. Kakva je sada situacija? Pa i mi dalje možemo reći, evo, ova brojka oko nekih 800 je duplo manje od onoga što naš zavod, znači u biti naš mikrobiološki laboratorij može obratiti uzoraka i samim time imamo manji broj pozitivnih osoba. Ono što moramo reći da liječnici i obiteljske medicine sada jako dobro mogu detektirati, odnosno klinički postaviti već koje su osobe pozitivne i njih šalju na samo testiranje. Osobe koje nam dolaze na testiranje, velika većina njih je koje odlazi na putovanje u inozemstvo, najviše poslovne prirode. Počelo je cijepljenje, ovo sada i docijepljivanje. Kako to napredujemo?
Pa glavna zadaća i uloga Nastavnog zavoda za javno zdravstvo je da radi distribuciju cjepiva. Mi smo, evo, možemo reći, drugom dozom cijepili naše korisnike domova za starije osobe, kao što danas bilo već rečeno u medijima. Isto tako je krenula distribucija prema bolnicama, Kliničkom bolničkom centru Zagreb, Sestre Milosrdice i ostalim bolnicama, isto tako i domovima za starije osobe gdje treba ići druga doza. Neka količina cjepiva će se isto tako krenuti prema ostalim ustanovama, tako da će i jedan dio zdravstvenih djelatnika, ali korisnika, ajmo reći, socijalnih ustanova biti cijepljeni sa prvom dozom sada. Kad krene cijepljenje za ostale građane, koliko će se to brzo moći organizirati, koliko će se ljudi moći cijepiti po satu? Imate li već neki plan gdje bi se mogli ljudi cijepiti? Velika većina, znači, zadaća će biti na liječnike obiteljske medicine, odnosno na domove zdravlja. I Gradski ured za zdravstvo je već napravio plan otprilike koji će to biti punktovi za cijepljenje i koji broj će se osoba cijepiti. Svaki, znači, stanovnik bi se trebao javiti svom obiteljskom liječniku i predbilježiti se za samo cijepljenje. Jedan punkt će biti i u Nastavnom zavodu za javno zdravstvo. Mi smo to ćemo provesti kao što smo radili cijepljenje za gripu, imamo našu logistiku, imamo naše timove i spremni smo, ajmo reći, za cijepljenje. Čim dobijemo dovoljne doze cjepiva. Imaju li ljudi sve potrebne informacije? Zovu li vas, kao što je na početku pandemije bila velika navala na vaše telefonske brojeve? Kako je sada stanje? Pa postoje, imamo onaj naš call centar koji je bio za COVID. U biti sam dolazi dosta upita vezano za cijepljenje. Većina su to upiti kad se mogu građani cijepiti, kad se mogu kroničani cijepiti, onkološki bolesnici i tako dalje. Njih upućujemo na liječnike obiteljske medicine da se kod njih predbilježbe. Zašto za njih? Zato što ti liječnici obiteljske medicine znaju cijelu njihovu anamnezu, odnosno da li oni imaju nekakvu kontraindikaciju da bi se mogli cijepiti. Tako da u većinu su manje više ta pitanja koja dolaze od sugrađana prema nama i mi njima u datom trenutku odgovaramo na njih. Da se vratimo malo na naše najstarije i najugroženije. Cijepljenje u domovima za starije i drugim ustanovama socijalne skrbi odvija se prema planu. Koliko ih je za sad, kad se cijepljeno i kada se planira da bi se završilo sa tim cijepljenjem? Pa ja mislim da će kroz nekih mjesec dana svi kandidati, odnosno svi zainteresirane osobe biti procijepljene im sa prvom dozom i ovaj dio osoba sa drugom dozom. Znači kroz neki mjesec, mjesec i pol dana bi mogli to sve odraditi. Evo i za kraj, kakav je vama sada tempo? Znamo da ste zaista bio veliki pritisak na zdravstveni sustav zadnjih mjeseci, je li sada malo pao? Pa svi imaju osjećaj da mi samo radimo, znači, COVID, da skupljamo nekakve brojke i da gledamo koliko je zaraženih, a vjerujte mi, to nije tako. Mi svoje redovne aktivnosti obavljamo i sve ono što bi trebali napraviti prema planu i programu u javnom zdravstvu, mi to odrađujemo, tako da nam je tempo uvijek isti, možemo reći, sada narednih već godinu, nazadnih godinu dana i očekujemo da će tako biti narednih godinu dana. Tako da, evo, malo su brojke pali, ali krenulo je sve oko cijepljenja, oko distribucije cijepiva, oko predbilježbi i tako dalje, tako da ne stajemo. Nastavni zavod za javno zdravstvo i dalje radi punom snagom i parom. Gospođo Rodim, hvala vam puno na vašem dolasku. Hvala vama. A mi se vraćamo u saborske klupe. Nakon rasprave u javnosti i medijima, a potom i najave općinskog državnog odvjetništva da će provjeriti sve navode iz kaznene prijave koju je sindikat djelatnika u kulturi 16. studenog podnio protiv intendantice Hrvatskog narodnog kazališta Dubravke Vrgoč, o toj se temi danas raspravljalo i na Markovom trgu. Sindikat djelatnika u kulturi 16. studenog prošle godine podnio je kaznenu prijavu protiv intendantice HNK Dubravke Vrgoč, koju optužuju za širenje zaraznih bolesti, a sumnja se da je prekršila članak 180 kaznenog zakona, za što zakon predviđa do 3 godine kazne zatvora. U prijavi se između ostalog tvrdi da intendantica nije obavijestila ansamble o zaraženom statistu, od kojeg se zaraza navodno počela širiti. Nakon smrti dugogodišnjeg člana zbora Ante Topića, koji je preminuo od posljedica bolesti COVID-19, sindikat je nadopunio prijavu. Sindikalni povjerenici zatražili su smjenu intendantice Vrgoč zbog, citiram, suptilnog zastrašivanja zaposlenika, što je inače najomiljenija njezina upravljačka metoda. U zahtjevu dalje stoji da intendantica Vrgoč, citiram, u potpunosti izgubila profesionalno povjerenje većine zaposlenika kazališta.
premda prozvana intendantica navodi da se radi o šačici uvijek istih nezadovoljnika. Zahtjev sindikata poduprlo je više od 2/3 zaposlenika HNK, što s nezadovoljnicima u ansamblu drame čini više od 3/4. Kada ćete, sukladno zakonskim odredbama i statutu HNK, članci 25 do 28, Hrvatskoj vladi uputiti zahtjev za razrješenje Dubravke Vrgoč s dužnosti intendantice Hrvatskog narodnog kazališta u Zagrebu? Na ovo izravno pitanje za ovu intendanticu ili nekog drugog intendanta, to ću napraviti kad se za to steknu uvjeti i kad za to budem imala razlog. Mene čudi da vi citirate ovdje u vašem pitanju upravo one medije i one osobe koje su i vas najviše napadale. I mislim da se svi moramo jako suzdržati u trenutku kad veliki broj građana nije znao gdje se zarazio, kad su bili otvoreni kafići, restorani, javni prijevoz i tako dalje, da upiremo prstom u neku osobu i proglašavamo je odgovornom. Što se tiče ovih drugih teza, ja sam bila državna tajnica kad je vaša kolegica i suradnica gospođa Lederer bila intendantica, doživljavala slične napade i nju sam tad branila vjerujući da o rezultatima kazališta govore publika, uspjesi, rezultati. Dakle, rezultat Hrvatskog narodnog kazališta u prošloj godini je više od 6 milijuna prihoda. Kinovom selu takozvanih uspjeha nema potrebe ovdje docirati s ministarskog položaja. Koga zanima taj privid, svakodnevno će čitati različite petparačke medije. Očito će zadnju riječ na ovu temu imati općinsko državno odvjetništvo. Prosječna neto plaća zaposlenih u pravnim osobama u gradu Zagrebu za listopad prošle godine iznosila je 7.761 kunu. To je nominalno 2,5% više u odnosu na listopad 2019. godine, pokazuju podaci Odjela za statistiku Gradskog ureda za strategijsko planiranje i razvoj grada Zagreba. U odnosu na prosječnu mjesečnu plaću za listopad lani na razini Hrvatske, koja je iznosila 6.756 kuna, prosječna zagrebačka neto plaća isplaćena za isti mjesec bila je više za 1.005 kuna. Prosječna mjesečna isplaćena bruto plaća u pravnim osobama u gradu Zagrebu za listopad 2020. godine iznosila je 10.944 kune, što je porast za 2,3% u odnosu na listopad 2019. godine. A na Sljemenu je krenula sezona skijanja. Provjerili smo kakav je bio odaziv i kakve su bile reakcije građana. Nakon što je s prvim ovogodišnjim snijegom koji je pao prije 10 dana, na najvišem vrhu Medvedice otvorena sezona sanjkanja, od danas u 9 sati počela je sezona i skijanja, što je izazvalo oduševljenje građana i ljubitelja zimskih sportova. Uvjeti su savršeni, sunce je, lijepo je vrijeme, nije hladno, staza je sad malo se i razrovala i dosta je skijaša, ali pun pogodak za skijanje. Rekreativno skijanje moguće je na svim skijaškim stazama Sljeme. Maske su obavezne, maksimalni broj skijaša je 1000, a rezervacija nema. Ko prvi, karta njegova. Skijalište radi od 9 do 16 sati. Cijena karte radnim danima je 40 kuna za djecu i 70 za odrasle, a vikendom 100 kuna. Jeftinije nego na Kupresu, tako da to mi je ok. Kako bi sve bilo prema zadanim epidemiološkim mjerama, zbog dozvoljenog broja osoba koje istovremeno mogu biti na stazama, u prodaju su samo dnevne ski karte. Ovaj tjedan neće biti noćnog skijanja, a o početku otvaranja Zagrepčani će biti obaviješteni putem web stranica i društvenih mreža. Izvijem velika trajka za hrvatski narod, ali evo, bar malo veselja da se malo isto i proveselimo. Snježno Sljeme je opet bilo bajkovito, puno iskrenih osmjeha i dječje radosti. ZIP nastavljamo novostima i događanjima u okolnim županijama. Sve građane čiji domovi su pretrpjeli štetu u potresu, grad Sisak oslobodio je obveze plaćanja računa gospodarenja otpadom Sisak i Sisačkog vodovoda za siječanj, veljaču i ožujak. Svi računi za navedeno razdoblje bit će otpisani neovisno jesu li vlasnici već odjavili priključak i odvoz otpada,
a svi oni koji još nemaju oznaku na oštećenim objektima oslobodit će se naknadno. Prispjele račune za navedene kategorije domova nije potrebno platiti. Također, za iste kategorije do daljnjega se neće naplaćivati ni komunalna naknada. Nakon katastrofalnih potresa na Baniji, brojni građani diljem zemlje odazvali su se pozivima na doniranje krvi, pa tako i u Karlovcu. Zalihe gotovo svih krvnih grupa su dobro popunjene, no nestašica vlada za krvnu grupu AB-. Zalihe su ispod donjeg praga i nisu dostatne ni za trenutne potrebe. Iz tog razloga u Karlovcu će od sutra do petka trajati još jedna akcija dobrovoljnog darivanja krvi. Svi koji imaju spomenutu krvnu grupu pozivaju se da dođu u prostorije Gradskog društva Crvenog križa Karlovac u Smičiklasovoj ulici i to sutra od 12 do 16, u četvrtak od 12.30 do 17, a u petak od 9 do 15 sati. Iz tvrtke Darka Pervana, poznatog kao švedskog kralja laminata, izvijestili su kako u Ogulinu grade najveću svjetsku tvornicu podnih obloga. Nova tvornica Ogulin 2 gradi se pored postojeće tvornice parketa Ogulin 1. Kapacitet proizvodnje tvornice postupno će se povećavati od 2023. godine, a do trenutka kada Ogulin 2 u potpunosti uđe u pogon 2027. bit će najveća svjetska tvornica drvenih podova s proizvodnim kapacitetom većim od 20 milijuna četvornih metara podnih obloga godišnje. Ukupna ulaganja u izgradnju nove tvornice procjenjuju se na 200 milijuna eura, a njezino otvaranje trebalo bi donijeti 600 novih radnih mjesta. Hrvatsko društvo skladatelja i njegova služba ZAMP među svojim su članovima ovih dana pokrenuli akciju playlista za glazbenu školu Sisak za obnovu potresom razrušene zgrade glazbene škole Frana Lotke. Pozivu se već odazvalo više od 100 domaćih glazbenih autora, skladatelja, tekstopisaca, aranžera i izdavača koji će donirati tantijeme od svojih autorskih prava u humanitarne svrhe. Pandemija, potresi i sve druge nedaće koje su nas zadesile prošle godine, a to rade i dalje, svima nam na ovaj ili onaj način stvaraju stres i anksioznost, s kojima se svi različito nose i bore. Jedan dio ljudi svoj mir pronalazi u čitanju knjiga. Rad gradskih knjižnica, pandemija i potresi dodatno su otežali. Mi smo se pokušali dovinuti svemu, pa pokušavamo neke tribine poput književnog petka ili Eporsimove održati putem Zooma, pa nakon toga ih objavljujemo na YouTube kanalu Knjižnica grada Zagreba. Neke od aktivnosti smo prilagodili, pa se primjerice radionice za djecu ili za odrasle odvijaju tako da dajemo upute, da imamo tutoriale, tako da osobe to, naši korisnici, mogu raditi sami. A evo, u poslovanju pokušavamo biti što brži i našim korisnicima pružiti što bržu, a jednako dobru uslugu kao i prije pandemije. U prvom valu pandemije na meti mjera našle su se i čitaonice, no ovaj put ipak svi koji u udobnosti svojega doma nemaju neki miran kutak, knjige mogu čitati i u čitaonicama. Čitaonice se mogu koristiti u jednom kratkom periodu nakon otvaranja knjižnica poslije pandemije, poslije zatvaranja u svibnju 2020. Čitaonice se nisu mogle koristiti, no trenutno preporuke za korištenje čitaonica su takve da korisnici mogu doći. Studijske čitaonice se mogu koristiti sa građom koja je za učenje, no međutim postoji ograničenje u čitaonicama sa periodičkim publikacijama gdje je ograničenje vremensko od sat vremena. Ipak zbog potresa nakratko je knjižnica bila zatvorena, no odmah po ponovnom otvaranju dočekalo ih je veliko iznenađenje. Mogli bismo reći da su čitateljske navike čak i porasle, da su veće nego ikada. A koliko ljudi vole knjižnice, koliko vole čitanje knjige, pokazala je činjenica da kada smo prije 2 dana otvorili našu gradsku knjižnicu nakon potresa, ovdje su se stvorili enormni redovi koji su u nekim trenucima dana sezali čak i do Tomislavca. A za sve one koji nemaju dovoljno vremena ili im knjižnica jednostavno nije blizu, knjige mogu posuditi i online. Jedna od usluga koja je posebno popularna među našim korisnicima je usluga Zaki Book. To je aplikacija putem koje se mogu posuđivati e-knjige.
To je jedna od rijetkih usluga uz uslugu Pitajte knjižničara koja je bila aktivna bez dana prekida u vrijeme pandemije, zatvorenosti knjižnica, u vrijeme potresa, nakon potresa. Šalica toploga čaja, knjiga i nešto slobodnoga vremena. Najbolji način za provesti hladno zimsko vrijeme, ali i zamaknuti glavu od svega što nas trenutno okružuje. Jedni su bili samo u prolazu, a drugi su poslije podnevne sate ugodnog zimskog dana odlučili iskoristiti kako bi na Tomislavovom trgu uzeli predah u svakodnevnih aktivnosti. Slijedi rubrika Zagreb danas. Do kraja dana, tijekom kojeg smo imali temperature iznad 3,6 celzijevih stupnjeva, bit će suho. Vjetar slab do umjeren jugozapadni, a bio prognoza je relativno povoljna. Sredina tjedna donosi još više temperature. U Zagrebu će biti djelomično sunčano, suho i toplije. Vjetar umjeren, mjestimice i jak jugozapadni. Jutarnja temperatura od minus 1 do 4, a najviša dnevna između 8 i 12 celzijevih stupnjeva. Bioprognoza je relativno nepovoljna. Ovime smo stigli do kraja vijesti. Ostanite i dalje uz program Za jedan televizije. Budite odgovorni i čuvajte zdravlje. Te svakako poštujte mjere stožera civilne zaštite. Hvala vam na pozornosti i ugodan ostatak večeri. Doviđenja.